Dragi moji planinari i ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas idemo u obilazak novog vrha, vrh broj 93, Meto. Visok je 1288 metara i nalazi se u regiji broj 12, Srednji Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo pokraj mjesta Baške Oštarije, to je dosta poznato mjesto, Prijevoj na Velebitu. Sve to je dio Ličko-senjske županije. Očekujemo dobro vrijeme, ljeto je, znači trebalo bi biti toplo, osim ako nas ne zahvati neka promjena vremena, ali mislim da neće. Evo, sad kao inače, da vidimo našu komutrutu, gdje smo se to pokraj Baških Oštarija parkirali i šta ćemo sve obići i vidjeti. Ruta. Ruta, vrh broj 93 metla, 1288 metara. Evo ga, idemo ovdje od Karlobaga do Baških Oštarija i tu, evo, poslije Baških Oštarija idemo lijevo i tu ćemo se negdje parkirati. Evo, idemo ovdje, nema ništa posebno, do Metle, nema nikakvih međudestinacija. Očekivano vrijeme hoda 3 sata i 13 minuta, 7,55 km, 380 metara uspona i 380 metara spuštanja. Većinom je planinski planinarski put 3,79 km i put 3,76 km. Znači ovdje jedan dio je put. Profil uspona, evo u početku idemo samo ravno, malo gore, malo dolje, ali gotovo pa ravno. I onda počne lagani uspon. I onda ide sve strmije. I ovdje uspon na metu je, evo, 28, jako strm. Ovdje je naporno, tu je jako strmo. Do vrha Metla. Tu ćemo se malo namučiti. Od opreme uzet ćemo 3 litre vode, uzet ćemo gojzerice, planinarske hlače, majicu i u torbu ćemo staviti jaknu da se možemo zaštititi ako dođe kiša ili vjetar, dođe do promjene da imamo za zaštitu. To bi bilo to, pa sad da vidimo gdje smo se to kod Baških Oštarija parkirali i idemo u obilazak vrha Metla. Evo ga, idemo! Evo nas, stigli smo, parkirali smo se, vidite ovdje. Evo. I sad krećemo ovdje kod Baških Oštarija, znači smo se parkirali. Odmah, tu su još kuće. Pokri. Evo, sad ćemo pokrenuti navigaciju. Kao i uvijek. Evo ga. Vrh broj 93, Meto. Vidite, 1288 metara. Evo, navigation. Malo dalje smo stigli automobilom nego je točka, ali ne puno. Ne puno, par metara. I sad krećemo ovim gore putem. Evo ga, idemo. Dolazimo do jedne infoploče, vidite. Bukova šuma s jasenskom šašikom. Vi ste ovdje. Evo gdje se nalazimo. Ima lijepa karta. I ovdje se osim te infoploče nalazi i raskrižje znak. Sad ćete vidjeti. Evo ga. Ljubičko brdo, 1 sat i 15 minuta. To je isto jedan od vrhova s Hrvatske planinarske obilaznice. A naš današnji cilj je ovaj vrh. Vidite, ravno idemo, Metla, 1 sat i 45 minuta. E, to je naš današnji cilj. Pa nastavljamo dalje ovim putem. Ljepote, stijene na lijevoj strani. Stigli smo do nekih stijena. Vidite, tu se vjerojatno može penjati, to je možda i penjalište. Evo. I to nije sve. Imamo još i odmorište.
s jezerom. Vidite, ovdje se nalazi jezerce. Predivno. I odmorište. Jako, jako je lijepo i očuvana priroda, nema tragova smeća, nema uništenja, nema ništa. Evo ništa. Peć za roštilj na lijevoj strani, sjenica za sjedenje s kupicama, znači sve je super. Da vidimo šta piše na info pločama. Imamo tri info tabla. Tu smo. Pauzirajte, pročitajte lijepo. Brdska bukova šuma sa mrtvom koprivom. Penjalište Filipov kuk. Ima nekoliko smjerova. Ne razumijem se u penjanje, ali... Vi koji znate, sigurno će vam biti zanimljivo. Ponor Crno vrilo. O, tu je negdje i ponor. Voda ponire. Evo ga. Evo da, ovdje se još ljepše vidi penjalište. Sad ćemo to probati uhvatiti sve kamerom. Tu lijepo dođete, penjanje. Saltom se sparkirate, ovdje je ispod savršeno. Nema problema. Možete uzeti pratnju da vas čeka ovdje u sjenici. Dok vi penjete. Evo i oznaka. Filipov kuk. Sad smo tu kod Filipovog kuka. Mi idemo do metla. 1 sat i 30 minuta. Evo, sve smo bliže. Znači moramo tamo negdje, vjerojatno u šumu, samo ravno. Pa idemo tamo u šumu, idemo dalje prema vrhu. Sada jedan dio hodamo bez navigacije. Ovdje izgleda ne hvata mobitel satelite, niti jedan mi ne hvata, imam dva mobitela. Tako da, na području smo gdje smo između stijena i vjerojatno je to problem. I ovdje smo naišli na jednu ogromnu žabu, vidite koliko je. Sakrila se u lišće. Evo. Znači tu ima velikih životinja. Pa nastavljamo dalje. Nastavljamo dalje, hajde idemo na pamet. Nadam se da ću stići pravim putem, nema znakova, a ima ovih planinarskih crta. Ponekad tu i tam je planinarska oznaka. Tako da vjerojatno sam na dobrom putu. I nadam se da će mi uskoro uhvatiti satelite da mogu pratiti
našu komut rutu. Kud hodamo i da li idemo u dobrom smjeru. Idemo dalje. Izašli smo iz šume i prvi put imamo neki mali pogled na krajolik. Vidite, sve oko nas su stijene Velebita. Evo desno, sredini, lijevo, gore. Tu su ogromni vrhovi sve oko nas. A na jedan od tih vrhova ćemo se i mi se penjemo. Sad ovdje dolazi i već jest jedan od najstrmijih dijelova. Znači tu je sad malo napornije. Ali evo, penjemo se i sve smo bliže vrhu. Pa idemo dalje. Da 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 da, evo nas, vrh! Stigli smo na vrh Metla. Ovdje se odmah nalazi putokaz, Baške Oštarije, 1 sat 30 minuta. Iz tog smjera smo mi stigli. Planinarska kuća Sveti Josip 45 minuta. Jadićevac 1 sat i 45 minuta ovdje lijevo. Evo vrha. Znači sve piše ovako na kamenu. Evo ga. Planinarska kuća Sveti Josip, Baške Oštarije. Neko je sve označio. Za nas je najbitnija oznaka. Evo je. Metla. 1288 metara. Tu odmah se nalazi i žig. HPS piše. Vidimo ovdje još neki žig. Slični. Nekakvo kamenje je ovdje naslagano, znači to označava vrh. To je vjerojatno i najviša točka. Evo. Rutu, a još uvijek mi mobitel nije uspio se povezati. Evo vidite. Kod Filipovog kuka mu se nešto dogodilo. Tu je ova točka. I ovo sve nam nije pratio. Mi smo sad ovdje na vrhu. Ne znam, tu su velike stijene, to mu je zaklonilo valjda satelite i nije dalje pratio. I sad ne može uspostaviti vezu, ali eto, mi smo na vrhu. Da. Sad ću vam pokazati poglede. Evo pogled. Ovdje se malo vidi more između kukova. Vidite, unutra između ova dva kuka pogled prema moru. To je, a negdje na sjever. Znači ovo sve sad što gledamo, to je pogled na sjever. Vidimo bijele stijene i kukove. Velebita. Ovo je već pogled prema istoku. Lagano pogled prema istoku. Na Liku. To je sve Lika. Malo ovdje bliže. Voda i voda. Evo ga. Ovo je pogled na Gospić. Znači vidi se Gospić. Gospić u sredini. Pogled na jugoistok, jug u tom smjeru. Ovo bi bio pogled na jug i na južni dio Velebita. Vidite, ovi desni vrhovi, sve šumoviti, to je sve Velebit. I tamo ima puno vrhova iz planinarske obilaznice. I sad već idemo polako prema pogledu na zapad. Iz tog smjera smo mi stigli. Mislim da negdje kod onog kuka u sredini. Možda negdje lijevo. Ne znam gdje su Baške Oštarije. Ali od tamo negdje smo stigli. Možda još više ovdje desno.
I tu isto vidimo more. U ovoj udubini vidite, desno od ovog kuka vidi se more i otok ili nešto tamo u daljini. To bi bila panorama. Ovdje imamo još jednu ovu kutiju. Teško je doći do nje. Ne znam zašto su ju stavili s ove strane i šta ima u njoj. A vidite, oblijepljena je naljepnica. Trenutno je najljepši pogled na istok. Tako. Da vidimo vrh jednom. Vrh Metla. Mene. Znači tu smo. Metla. 1288 metara. Tu je i Žik. Evo nas. Sad ja moram uzeti Žik. Moram se ovdje poslikati. Ovak lijepo da se vidi. I onda se vraćam. Onda ide povratak. Uspon. Jedan veliki dio nije tak strmo. Ide se poprilično ravno, ravno, mali usponi. I onda ovaj završni dio. Znači ovdje kad se penjemo. Do samog vrha tu je dosta strmo. Ne baš sam vrh, nego malo, malo prije samog vrha. Tu je strmi dio, ali može se, evo vidite, ja sam došao polako. Dosta je šumovito, travnato, nema puno golih stijena, kao na sjevernom Velebitu. Tako da, možete se skloniti od sunca i ugodno je za hodat, nije prenaporno. Evo ga, to bi bilo znači to. Sve sam vam pokazao. Ruta zablokirala se, ali oznake su super. Tako da nije bilo nikakvih problema. Sve je označeno, znakovi, oznake planinarske. Gdje se skreće. Super je označeno, nema uopće problema. Da. Evo ga, sad ja uzmem Žik i onda se vraćamo. Tijelo sam pronašao. Možda se ovdje nešto zanimljivo vidi. To je to za sad. Gotovi smo, slikali smo se, uzeli smo Žik. Evo, i sad se vraćamo. Vidite vrh Metla. Kako vam to izgleda. Još jednom. I idemo za Baške Oštarije. Imamo putokas. Jedan sat, 30 minuta. Evo, ovuda smo stigli. U daljini vidite Gospić još jednom.
Desno vidite južni Velebit. A mi se polako spuštamo. Ima puno kukaca, ima svega. Jednom. Vidite, tako se po livadi spuštamo, onda ulazimo u šumu. Cik cak. To je dolina oko Gospića. Dolje. Točno ravno se spuštamo kroz ovo grmlje i iako poslije idemo desno, mi smo stigli negdje iz onog smjera. Ali evo ga. Vidite kako vam vrh izgleda. Penjanje ovdje, ovdje je dosta strmo. Pa sad idemo dalje. I dalje se spuštamo. Jedna padina. I na njoj smjerokaz. Znači ovdje imamo raskrižje. Može se lijevo. Do Jadovno. 1 sat i 15 minuta. A mi smo išli ovdje uzbrdo. Sad se spuštamo. Do vrha Metla. I sad se vraćamo. Mi smo bili ovo Metla 30 minuta. Jadovno se ide lijevo. A mi se vraćamo ovdje smjere s kojeg smo došli. Pa spuštamo se i dalje. Evo nam jedne velike zmije. Vidite koliko je. Ova siva smeđa. To je valjda neka vodena. Glava na suncu. Vidite. Velika zmija. Tu treba biti oprezan. Sad moramo nekak pokraj nje proći i idemo dalje. Vraćamo se pokraj Filipovog kuka. Evo ovdje pokraj odmorišta. I ovog penjališta još jednom. Svi koji se vole penjati tu mogu doći. Ima nekoliko stijena. I ovdje je jezero. Roštilj, Sjenica i jezero, kao što smo rekli kad smo gore išli. Tu je jako lijepo. I ovdje je jezero. Okupano suncem, uz malo vjetra, namreškana voda. Evo, jako je. Kupica zasjediti. Možete doći. Evo, ovako malo sjesti. I uz jezerce odmoriti u prekrasnoj prirodi. Pa sad idemo dalje ovim putem. I evo nas, obišli smo vrh, vidite tu smo se parkirali, obišli smo vrh Metla ovim gore putem. Evo, tu gore je negdje i Ljubičko brdo. Tako nešto. Evo.
Sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo nas, obišli smo vrh Metla, tu smo se parkirali, vidite automobil, ovim putem gore smo išli, a ovo lijevo je, ja mislim, Ljubičko brdo, tako nekako se zove vrh, također jedan od vrhova iz Hrvatske planinarske obilaznice. Evo, ovdje smo se parkirali, kod Baške Oštarije, tako nešto. Sad ćemo zaustaviti navigaciju. Vidite me. Ne znam da li smo šta uspjeli snimiti. Došlo nam je, vidite, još uvijek je establishing connection. Kod Filipovog kuka tu nam je nešto stalo i ne znam. Ali evo, mi smo bili na vrhu, pa sad da zaustavimo da vidimo šta ćemo dobiti. Finish and save. Da vidimo šta smo dobili. Od navigacije. A, ništa, snimila nam je samo do Filipovog kuka. Vidite, vrh 93 metla, 18 minuta, 1,5 km, ništa nam nije snimila. Nije bilo satelit, profil uspona, ništa. Slabo. Budem vam pokazao kako je to trebalo biti. Pod ovom planiranom rutom imamo podatke otprilike ko da smo hodali. Evo, trebalo je biti 3 sata i 13 minuta, otprilike vrijeme hoda 7,55 km, 380 metara uspona. I ovo je profil uspona. Tako je trebalo biti, ali evo. Nismo ništa uspjeli snimiti, znači to je to. Nismo uspjeli snimiti rutu, ali zato smo snimili lijepe poglede gore s vrha, pogotovo lijepo se vidi unutrašnjost Hrvatske, znači prema Lici, prema Gospiću, vidi se Južni Velebit, vidi se Sjeverni Velebit, puno vrhova se vidi, dolina. I tako, lijepi su pogledi, tako da pogledajte ako ste priskakali panoramu, nemojte i vrh, nemojte propustiti. Ako vam se to svidjelo, pogledi, vidici, pa i uspon, imamo i ovaj penjalište i tako, jezerce, znači svašta zanimljivog je u videu, ako vam se svidjelo, lajkajte, pretplatite se, pogledajte još moji videa iz serijala Svi hrvatski vrhovi, gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove, iz Hrvatske planinarske obilaznice, možda preporučite prijatelju ako imate prijatelja planinara ili ljubitelja prirode. Evo, to bi bilo to za danas, ako ste u mogućnosti ispod videa imate link, možete donirati koju kunu, euro, dolar, bilo šta. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači da bi obišao sve hrvatske vrhove. Dosta je skupo, Dalmacija, otoci, trajekti, smještaj, prijevoz, a ja sam iz Hrvatskog Zagorja, tako da ako možete donirajte koje euro, ako ne možete nema veze, bitno da uživate u videu. Evo, to je bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!